I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Nakon izrazito turbulentnog razdoblja za kripto tržište, Bitcoin je, činilo se, počeo pokazivati prve ozbiljnije znakove oporavka. Cijena se uspjela vratiti iznad razine od $64.000, ponovno osvojiti 200-tjedni pomoćni prosjek i nekoliko dana zaredom zatvarati u zelenom. No onda je opet u jednadžbu ušla geopolitika. A mi vam danas između ostaloga donosimo Relief Rally ili početak novog bikovskog trenda, analitičari podijeljeni, Bitcoin položio najvažniji test ovog ljeta, Strategy prvi puta prodao 1000 BTC-ova, tržište to bez problema progutalo. Iz Grayscale tvrde da je taj potez zapravo možda dugoročno bikovski. BTC ETF-ovi bilježe 3 dana uzastopnih priljeva. Vraća li se kapital u digitalnu imovinu? Registrirajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte dozvoliti da vam sredstva ostanu na Mika nelicenciranim burzama. I naravno, ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. A tjedan je krenuo doista odlično. Osim što je Bitcoin preskočio razinu od $64.000, raspoloženje na tržištu se popravilo, a Fear and Greed indeks utorak je po prvi puta nakon više od mjesec dana izašao iz zone ekstremnog straha. Nemojmo zaboraviti da je BTC prije samo nekoliko dana zaronio na 58K. Pozitivan zamah dodatno su potaknuli makroekonomski podaci iz SAD-a. Najnovije izvješće o zapošljavanju pokazalo je znatno slabiji rast novih radnih mjesta od očekivanja, dok su podaci iz prethodnih mjeseci revidirani naniže. Takvi podaci povećavaju očekivanja da će federalne rezerve tijekom jeseni možda ipak krenuti sa smanjenjem kamatnih stopa, ili barem da neće ići u dizanje. Istodobno su pali prinosi na američke obveznice i oslabio dolar, što tradicionalno pogoduje rizičnoj imovini poput Bitcoina. Što se smjera američke monetarne politike tiče, danas u večernjim satima će biti objava zapisnika posljednjeg sastanka FOMC-a koji bi mogao dati dodatne naznake koliko su članovi Feda spremni krenuti prema popuštanju monetarne politike. A jedan od najvećih testova za tržište bio je potez Strategy-a Michaela Saylora. Naime, tvrtka je prodala 3588 bitcoina vrijednih oko $216 milijuna, što predstavlja njihovu najveću prodaju otkako su godinama promovirali strategiju da BTC nikada neće prodavati. Ono što je posebno zanimljivo jest da tržište ovu prodaju nije doživjelo kao katastrofu. Naprotiv, cijena bitcoina nastavila se oporavljati nakon te vijesti u ponedjeljak, što bi moglo signalizirati da su nakon početnog šoka ulagači ovaj potez protumačili kao zapravo odgovorno upravljanje portfeljom. Tržište je dodatno smirila analiza Grayscale-a u kojoj se navodi da oni smatraju da je Strategy ovom prodajom zapravo smanjio financijski rizik vlastite bilance. Tvrtka sada raspolaže s više od $2,5 milijarde gotovine, što pokriva oko 17 mjeseci isplate dividendi, dok i dalje posjeduje gotovo 844.000 bitcoina vrijednih više od $50 milijardi. Drugim riječima, prema Grayscale-u, nema potrebe za novim velikim prodajama BTC-a, a upravo bi to moglo pomoći da vodeći kripto pronađe dugoročnije tržišno dno. Inače, čisto ilustracije radi, Strategy je ove godine kupio oko 175.000 BTC-a. Ukupno su prodali tek nešto više od 3600. A određeni optimizam vidi se i na ETF tržištu. Američki spot Bitcoin ETF-ovi zabilježili su 3 uzastopna dana neto priljeva, čime je prekinut 8-tjedni niz odljeva, najduži u njihovoj povijesti. Također treba podsjetiti da je 6. mjesec bio najgori za Bitcoin ETF-ove s oko $4,5 milijarde neto odljeva. Iako su posljednji priljevi još uvijek relativno skromni, predstavljaju prvi ozbiljniji znak promjene sentimenta. No vidjet ćemo hoće li se održati i hoće li konačno tjedan biti zatvoren u zelenom. Jer srijeda je donijela pritisak u vidu geopolitičkih događaja. Napetosti između SAD-a i Irana ponovno su eskalirale nakon napada na tankere u Hormuškom tjesnacu i predsjednik SAD-a je izjavio da su mirovni pregovori s Iranom sada završeni. U takvom okruženju BTC je ponovno pao ispod $62.000, a na tržištu je likvidirano gotovo $450 milijuna leverage pozicija. A partner Kriptoversa je postao Coinbase.
Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i Self-Custodial Wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. Naravno, unatoč ovom skromnom oporavku, prerano je govoriti o potpunom preokretu trenda. Dapače, mnogo je oni koji trenutnu situaciju na tržištu vide tek kao relief rally, nikako kao početak novog bikovskog ciklusa. Primjerice, analitičari market makera Wintermuta smatraju da će biti potrebno vidjeti dulji niz ETF priljeva i snažniji povratak kapitala prije nego što možemo govoriti o strukturnoj promjeni tržišta. S druge strane, analitičari Standard Charterda navode da je BTC možda već dosegao dno svog ciklusa prošli mjesec, a oni Bernsteina i dalje se drže svog, doduše ambicioznog cilja od $150.000 po Bitcoinu do kraja godine. Vjeruju da će kombinacija regulatornog napretka u SAD-u, nastavka institucionalnog usvajanja i novih priljeva ponovno pokrenuti snažan uzlazni trend. A upravo bi taj regulatorni dio mogao biti jedna od najvažnijih priča ovog ljeta. Američki SEC najavio je nova pravila koja bi prvi puta mogla donijeti znatno jasniji okvir za izdavanje digitalne imovine, tokene i prikupljanje kapitala putem blockchain projekata, ali i definirati što jest, a što nije vrijednosni papir. I naravno kada. Predložena pravila mogu pružiti veću sigurnost tržištu, olakšati stvaranje kapitala i prilagoditi inovacije unutar tržišta kriptoimovine, a istovremeno osigurati da su investitori adekvatno zaštićeni i da im se pruže informacije koje su im potrebne za donošenje informiranih investicijskih odluka, kažu iz SEC-a. Paralelno s time, američki senat ulazi u završnu fazu rasprave o Clarity zakonu, koji bi konačno mogao definirati nadležnosti regulatora i donijeti dugo očekivanu pravnu sigurnost za cijelu industriju. Međutim, vremena nema mnogo. Senat se rado vraća 13. ovog mjeseca, a prije kolovoške stanke ostaje tek nekoliko tjedana za eventualno usvajanje zakona. Istovremeno, spornih je točaka doista mnogo. A zanimljiva vijest dolazi iz tradicionalnog financijskog sektora. Vanguard, drugi najveći svjetski upravitelj imovinom s više od $12 bilijuna pod upravljanjem, prvi puta traži direktora za strategiju digitalne imovine. Iako je Vanguard godinama bio jedan od najvećih kritičara kripta i odbijao nuditi kripto proizvode svojim klijentima, čini se da se stav kompanije postupno mijenja. Još uvijek ne planiraju lansirati vlastite ETF-ove, ali sama činjenica da zapošljavaju osobu koja će voditi strategiju digitalne imovine pokazuje koliko se odnos Wall Streeta prema kriptu promijenio. Ako pogledamo prema altovima, iako su u dnevnim minusima, u 7-dnevnom periodu većina se drži u zelenom. Vodeći altcoin je iznad $1.700, dobrim dijelom na krilima i dalje agresivne kupovine od strane najvećeg Ethereum trezorca, naravno Bitmaina.
Bitmain je prošli tjedan stekao 42.197 etera, čime je povećao svoje udjele na 5,74 milijuna komada. To je otprilike 4,8% Ethereumove ponude u opticaju, dakle blizu cilja kompanije od 5%. Spomenimo i da je osnivač tog blockchaina, Vitalik Buterin, predstavio Lean Ethereum, novu dugoročnu razvojnu mapu u kojoj su glavni prioriteti skalabilnost, privatnost i otpornost na buduća kvantna računala. Dakle, zaključno za ovaj video, tržište konačno možda pokazuje prve ozbiljnije znakove oporavka. Bitcoin je apsorbirao najveću prodaju strategija do sada, ETF-ovi ponovno bilježe priljeve, a makroekonomski uvjeti postaju barem dijelom povoljniji. Ipak, pred tržištem su i dalje brojni izazovi. Hoće li ovo biti početak novog bikovskog ciklusa ili tek kratkotrajni predah unutar šire korekcije, vrlo vjerojatno će odlučiti upravo sljedećih nekoliko tjedana, i to kroz poteze Feda, regulatorni razvoj u SAD-u i nastavak ili pak ponovni izostanak priljeva institucionalnog kapitala. Naravno, ne treba zaboraviti ni situaciju na Bliskom istoku, baš kao ni moguću dodatnu eskalaciju između Ukrajine i Rusije. I bilo bi to sve za danas. S ovim smo upitnicima stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!